U redu. Da vidimo... Oprala sam svu lijepu odjeću koju si imala na sebi i nabavit ću ti odjeću od svoje nečakinje dok ti ne vrate prtljagu, a vratit će jer to Ramažo upravo rješava. Još nešto? Napravila sam poseban kolač za tebe. Tvoj najdraži deser. Sjetila sam se, a? Samo za tebe tvoj najdraži deser. Zašto bi, Olga? Uvijek se selimo s jednog mjesta na drugo. Tako u krug. Ove puta može biti drugačije. Znaš, vidjet ćeš, Nada umire posljednja. Moram te pitati nešto. Što je u onoj tamo zaključanoj sobi? Ona na kraju... Ajde, vidi. Ovdje. Pa kako da znam što je u toj sobi? Kako? Ti uvijek znaš. Samo vješalice. Ostali smo bez vješalica. Moram brzo nabaviti vješalice.